Ma, drago mi je što ste danas ovdje s nama da možete svjedočiti ovoj aktivnosti koju provodimo u ovom trenutku u Luci Gaženica. Kao što ste imali priliku vidjeti, u toku je iskrcaj opreme i sredstava oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država koje će sudjelovati i koja će biti korištena na vježbama koje će se provesti u Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Republika Hrvatska i oružane snage Republike Hrvatske imaju dvostruku ulogu u ovoj cijeloj priči. Hrvatska je zemlja domaćin gdje će se određeni dio vježbi provesti na teritoriju Republike Hrvatske i ujedno je tranzitna zemlja, znači kroz Republiku Hrvatsku, odnosno konkretno kroz Luku Gaženica, uvodi se određeni dio snaga, oružanih snaga SAD-a. Do sada je u vojarnu pukovnik Mirko Vukušić u Zemuniku iskrcano 125 komada različite opreme, borbene, neborbene tehnike, kontejnera, opreme vojnika, koja je u biti privremeno stavljena u Zemunik kako bi bila dalje raspoređena na poligone u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Jedan dio opreme već je otpremljen na poligon Slunj. Što se tiče same provedbe aktivnosti, mogu istaknuti da smo jako ponosni u biti da imamo priliku raditi rame uz rame s pripadnicima oružanih snaga SAD-a i Ujedinjenog Kraljevstva. Tu ih prvenstveno istaknuo naše postrojbe zapovjedništva za potporu koje imaju jednu od ključnih zadaća i uloga u ovoj priči i pripadnici pukovnije vojne policije koji nam pružaju stvarno potporu. Nadalje, potporu u provedbi ove kompleksne aktivnosti koja se odvija gotovo na cijelom teritoriju Republike Hrvatske, mogu reći, imamo također od pripadnika Ministarstva unutarnjih poslova, Carinske uprave, Porezne uprave i posebnu suradnju smo ostvarili sa Lučkom upravom Zadar. Sama suradnja i rad sa pripadnicima savezničkih vojski osigurava nam nevjerojatne mogućnosti za razmjenu iskustava, unapređenje sposobnosti, podizanje razine interoperabilnosti, prvenstveno u ovom dijelu snaga logističke potpore i pukovnije vojne policije. Samim time u biti dižemo sposobnosti svih postrojbi oružanih snaga na jednu višu razinu za provedbu zadaća na teritoriju Republike Hrvatske i u okviru NATO saveza. Evo, toliko za sada. Hvala.